A šta nisi ubio tog cigana, a? Zakopo bi ja i njega. Nisam ovdje da ubijam. Ja njih samo sprovodim. Radiš dvije greške. Odukovlačiš s napadom, a drugo zašto vičeš? Jako si duhovit. Uvijek misli samo na viceve. Nisam te pitala da li sjediš ili stojiš, nego kakvi su... Moram slušati, djeda. Uzmi novac i bježi. Bježi! Bježi, Marljane! Jutro smo probali tri puta, kod da je sam đavo u njega ušao. Upog te, Mazo. Svi se boje našeg topa, i mi i oni.